Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu galeriju. Nama se ovaj put u studiju pridružio umjetnik Neno Mikulić koji je ovaj tjedan u prizemlju Narodne knjižnice Grad otvorio svoju najnoviju izložbu. Dobar vam dan. Dobar dan. Za početak, najbolje, što vas dovodi u Grad? Malo više izložbi nekome koja vjerojatno će nakon ove emisije i posjetiti. Pa je, mene ugrad dovodi e, suradnja sa Andrejom Batinić, koja je povjesničarka umjetnosti. I mi smo već dogovarali u izložbu, ima 3-4 godine, da, ćemo, da bi negdje trebao ja napraviti u, u Dubrovniku. I onda na kraju ona me povezala sa gospodinom Kraljem. I, ova, ne, za, eto, sad drugi put gostujem i pokazalo se da, da je zgodan prostor od biblioteke, od, od knjižnice, odnosno jako je, jako je lip i meni se, meni se sviđa. Kada je riječ o samoj izložbi, kako je ona o čemu se radi što se tiče i cijele te cijeline i tematike? Pa to je izložba koje, radova koje ja radim unazad 3-4 godine, gdje sam napravio jedan veliki zaokret u svojoj umjetnosti. I ovi radovi su pod navode znake su suvremeniji, jer sad to je filozofsko pitanje šta je suvremeno. Na kraju dođemo da je suvremeno sve što sad radimo. Da, zato što možda, Zato što upravo sad radimo, zato je sam po sebi suvremeno. Pa kad može biti zaostalo <laughs> i tako. Ovaj... E, e, to, su, to su jako ekspresivne slike. E, ja sam odlučio da promijenim totalno svoj stil. Što je po, bilo, po, Možda neko kaže da treba ili hrabrost, ali meni je trebalo dugo, da, dugo ta odluka da sazre u meni i stvarno da se usudim. Jer sam se nekako zasjetio ranijeg svog stila i ovaj i, i želio, želio sam ono kao da počnem od nule. Već sam bio svoju publiku, su, većina ljudi, 90% voli moje stare radove. Ne znam, ono, i jako mi je to dobro išlo, ali na kraju to nije više postalo izazovno. Ili ne znam kako, uglavnom dođe čovjeku koji radi potreba da okrene skroz drugi list. Mogao sam ostati u onom ciklusu cijeli život, ona, i tako. Znači, nema tu pravila, nego unutarnje nagone slijediš. Sami ste rekli, radi su vrlo ekspresivnim dijelima. Meni je nekako prva asocijacija da bilo koliko prođe kre takve izložbe će možda baš zbog toga prvo i primijetiti i možda ćak, će ga čak privući, no ima nekako osjećaj da ima jedna skupina ljudi koja bi vjerojatno ta ekspresivnost i odbila. Da. Je li razmišljati ikad o tome koliko zapravo je umjetnost privlačna, koje se uopće može tako nazvati? Pa... Naravno da razmišljanje, jer uvijek umjetnik ne bi trebao da razmišlja o publici. Trebao da razmišlja ist, ist, prvenstveno o likovnosti, o sebi. Ja tako i to je moja filozofija da ja radim od početka, od kad sam još studirao, da ja radim nešto sebi, da, da zadovoljim svoj ukus. Ali istovremeno opet mi stalno bili podsvjesni nekim dijelom razmišljamo šta će to biti jednog dana. Jer ipak radiš to za publiku, isto tako i važno ti je to. Jer ako publika dobro reagira, može se tebi vratiti dobri na drugi način. Može ti biti bolje u životu i tako. Isto tako nezgodan je osjećaj da napraviš nešto pa da niko ne, ne prepoznaje ništa, ne, da niko ne reagira, to je malo, ovaj, na, ravnodušnost je najgora onda to. Čak je bolje možda da neko se ljuti, da kaže da mu se rad ne sviđa, znači nešto izazovati neku reakciju, nego ništa, tako. Što se tiče same tematike, za su djela nastala kroz duže periode, je li ima nešto što ih veže, bilo namjerno ili da ste vi sami primijetili gledajući unatrag, aha, ovo je nekako zajednička tematika kroz radove? Ranijih ciklusa i ovih sada. Pa ovih sad koje, na primjer, možemo da. vidjeti u pa Ovo je sad kompaktan dosta ciklus. Ove slike su sve, vrlo je to ovaj, stilski povezano, znači ja već sam razvio taj jedan stil. Kad sam počeo raditi par slika, objavio sam na Facebooku, jer je na Facebooku, na Instagramu, što je normalno. Za, to je za nas, bogom dano, za, za likovnjake tako, vizualne umjetnike. Ne? Najbolji medij. I, ovaj, I prve reakcije su ljudi koji su ovaj, već bili moji fanovi, volili moje slikarstvo, pa su neki ili neke, neke starije gospođe, ovako, nekakav, možemo reći, građanski ukus, tako srednji, Ovaj, one su bile malo u početku čak i zgrožene, rekli bi šta ovo radiš, ja ovo nikad ne bi žele imat doma i tako. Vrati se na staro, ono. mislim, naravno, kad bi slušao tako umjetnik šta mu bilo ko radi, izdaje nalog šta će on raditi, to ne bi bilo ništa od njega, normalno. Ali s vremenom je to publika počela stvarati se koja to prihvaća. Posebno ljudi iz struke i oni smatraju da, puno puta sam čuo da ovo nešto najbolje, što ja radim i najzrelije i najsnažnije, da ima najveću osobnosti i tako, da sam sebe ne hvalim glupo. Ja. Da, pogotovo kada se ignorira taj komentar, bi li neko htio to imati doma ili ne? Pa to ne, može, ne, ne možeš, sad ti čuješ, čin rad napraviš i izložiš ga u javnost, moraš biti spreman, ako te, ne znam, možda ti ljudi, ako te pet hvali, može doći šest i reći da je to njemu ništa ili ili da mu je užasno, da, da je to smeće, ili, može bilo šta. Ja sam čuo svašta za svoje radove, tako da, ovaj, da, da mi je sve, sve normalno, razumijem to. Gledajući malo dalje u prošlost, vidim na internetu i veše prijašnje izložbe i on ništa se ne baca i sami ste često spominjali koliko ste uzimali materijale koje ste pronašli oko sebe da bi napravili nešto umjetnosti. Koliko je to nešto što još uvijek radite, vidimo i na ovoj izložbi, koliko, koliko je to i dalje integralni dio vaša umjetnosti? Pa, pa meni je to ovaj, čak možda taj malo neki eko, e, eko poriv, iako ja nisam sad neki vrlo osvješteni neki ovaj, ekologijom, sada živi ekologiju, ali, ali to je neki poriv, neki ugodan osjećaj kad recimo vidiš odbačeni neki komad starog drva ili željeza i sad mu ti produžavaš život, staviš ga, ugradiš ga u skulpturu, ili, to, to je li osjećaj onako. Puno bolji, pa čak i ekonomičan si, ono, zato što ne kupuješ to drvo. Drugi motiv je meni isto, kad radim drvene skulpture, Ovaj, obično drvo koje se kupuje nije suvo, koje se prodaje, gdje se prodaje građevinski materijal. Ima i čak sušeno drvo koje se kupuje, ali ono nije toliko suvo. Oni ga u suša, sušionicama, sušionicama ovaj, ga suše, ne, to imaju neke svoje procese. Međutim, ja sam već radio i s tim drvom, ali prije će pucat skulptura nego neki, recimo, štok od vrata koji je bio u, u zidu možda 20-30 godina ljudi promijene, vratom je to naj, najbolji materijal. To je priprema vrhunska, ne može biti bolja. Da, i drvo je nekako tu logično, ali vjerojatno postoji neki manje konvencionalni materijali. Koliko je nešto to što primijetite, odmah vidite, aha, to se tako i tako može iskoristiti, a koliko tijekom tak. izrade dobije to neki svoj oblik? E, pa to je dosta dobro pitanje. Ovaj. Na primjer, počeo sam raditi sa metalom, ono vidjeli ste, tamo ima nekoliko meta, skuptura od metala, ima jedan nosorog koji je, uglavnom je stari korodirani čekić, Oba nosa su mu, ta šiljka su mu, od dva ova, mašklina, znači taj mašklin, ne znam kakav, pijuk ili kako je, A, kramp, ne znam kakav, za kopanje. Da, da, ne, ne znam ej, ej. Znači njegova su ta dva nosa, znači vrhove od toga, ova, rijep mu je od nekih starih korodiranih klješta, ovaj, ručka. Jer, jer ta klješta imaju tako neki oblik. Ja nisam kovač i ja nemam uvjete ni alate, ja sam počeo raditi spontano što sam radio drvene skulpture pa bi, pa bi u njih dodao jedan mali komadić metala. onda se na kraju to priča odvojila da idem samo od metala i tako. E onda sam počeo skupljati, skupljati ovaj, to ko cigo, na staro željezo, <laughs> skupljam. Ovaj, ali ne, ga ne prodajem na kile, baš. Ovaj. koristi. Da, i ovaj, počeo sam skupljati, znači moraš skupljati da bi mogao od toga onda kombinirati. Onda kad kombiniram, ja nekad dođem tamo u atelje, po tri ure radim, kombiniram neke dijelove. Moje mogućnosti su znači sužene, nisam vješni, nemam taj zanat kao kovač. Mogu varit, pilat i koristiti postojeće dijelove i ostalo onda nadoknađujem nekom svojom imaginacijom umjetničkom. E sad, ovaj, neki, neki, znači tu, tu nastaje proces od izbora gdje tražim i spajan, A događalo mi se i ne znam šta imam. Jeli? Da dvi, tre ure radi ni ništa. Nisam napravo krenim se idem doma i jednostavno ne idem. Nema šta je dan. A događalo mi se na primjer ima jednu skulpturu. Davno sam još napravio, možda prije deset godina još. To je možda prva bila skulptura drvometa. Gdje sam ušao u jednu, sta, jednu staru ovaj, prostoriju gdje jedan čovjek ima Ko, koji, je ovaj, koji je pokojni, on, je, on se bavio motorima i tu je bio od jednog puha, jednog starog motora, bio je rezervar. Ja sam ušao, to je bilo hrpa starog željeza, masni krpe, svašta, jedan stari korodirani motor i ja sam mogao uzeti, ja sam bio u takvoj situaciji, ovaj, e, taj neki komadić, ono, pitao sam mogu li dobiti, to možeš. Ovaj, Ugledao sam rezervar od tog puha koji ima na sebi dva ova, otvora, dva ova, ona, za zavidat gore, e, Ovaj, za nalivanje goriva. To su valjda dvije smjese liva, ali tako je to bilo. Ja sam odmah vidio da je to žensko poprsi. Samo sam dodao, ovaj, to odmah vidio. Na polju kao ovo je žena, ovo je meni žena i gotovo. Znači, to je prepoznavanje u sekundu. Znači, nekad se Nekad se ispredati. puno kombinira, a, ne, a nekad se dogodi klik ovako. Da, zanimljivo mi je to jer znam u razgovoru i sa glazbenicima, pjesnicima, da, da često govore kako imaju puno bilježaka koje rade mjesecima i onda jednog dana da. dođu od tih bilježaka uspiju napraviti nešto. Tako vidim i vi skupljate dosta da. materijala pa, pa sam, i... Pa i može se i tako je povesti. Evo ima sam sad priliku, prvi put vidio sam od, od Igora Hajdar Hođića, njegove brodove. I jako mi je lipo kako on, kako on to radi. Onda ima jedan veliki, u njega znam stavio jedan glazbeni instrument. Nije velina, malo je veći, nije čelo, malo je manji. Ovaj, ne kužim do, točno dobro sa koji baš Možda je vi, ali... komad, komad trube mu je gore. I, na, na, i, i tu ima ono milion nekih komada od stolice. On je isto on je natrpa tu, nema šta nije stavio. Baš ono, ovaj, ne, nevjerojatna količina. Sigurno on, on nije mogao vidjeti taj instrument ima tu ideje, nego isto slaže pomalo Rekli ste sami, morali ste puno toga naučiti da bi mogli to, da bi mogli to složiti u nešto, ali ne vam nedostaje iskustva, ali imate osjećaj da vam taj nedostatak iskustva zapravo možda i pomogne, jer kada pa, bi znali moram, točno da. možda bi se uhvatili nekih da. detalja. Pa je, tako je. A moraš sladati zanate da bi, da bi mogao variti, znači ne učiš, ja, nisam, ja sam završio slikarstvo, znači nisam nikad zamišljao da ću ja variti. To je proces, znači za 2002. sam diplomirao sam već 20 godina. međuvremenu vremenu sam, nisam tamo isto radio s drvom, ne, ništa. To je sve došlo kasnije. Mislio sam da neću uopće raditi skulpture. Na akademiji smo imali skulpturu vrlo malo, jer smo mi bili slikari. Kuzma Kovalčić profesor je bio na skulpturi i to je bilo možda dva sata tjedan. ja Čak ne, ne sve četiri godine, možda je godinu, dvije možda dvi godine. I to je izgledalo ono, mene nebitno, neće ja biti kipar, ja ću biti slikar, kao da je to strogo odvojeno. Ali danas ne postoje razlike između slikarstva i kipar, ne danas, nego već ima 20-30 godina, potpuno su porušeni. Ali, ali mi smo tada učili kao, kao ono ka svaka, svaka škola, ono, učiš od početka, ono, slikaš akt, slikaš akademizam, ovi kipari rade isto akt od gline ili ne znam, kipsa i tako. Uče zanat, one, one te klasično. I, i u kiparstvu mi nismo daleko odmakli od toga. A ovo moje kiparstvo danas nema veze s tim. To je suvremenije slikarstvo. Radim svačega, od plastike, od metala, od drva. Da, nekako imam osjećaj nemoguće odvojiti jedno od drugoga, ako se neko stvarno svima želi baviti, čak i na izlužbama kipara ja. vidimo i nevjerojatne skice za ista ta dijela ili čak nevezane nekakve radove. Vidimo i puno slika i na vašim izložbama, ali taj prijelaz kada ste odlučili, aha, kiparstvo, nešto čime bi se baš mogao baviti, je li to bio nekako jedan trenutak, je li to postepeno nakon akademije dolazilo? Postepeno je to dolazilo, po, baš postepeno. Ja sam jednu četiri, pet godina radio sam reljefne slike. Prvo sam stavio jedan mali komadić, aplicirao sam drva u sliku jer mi se sviđalo. Ne znam kome potaka, možda čak u Ljube Ivančića sam vidio neku onako da je izbočina veća, mislim da je on nalipio komad drveta pod boju ili nešto. I ja sam isto negdje stavio komadić drva, onda sam malo oblikovao to drvo i tako je taj moj sve više sam ga oblikovao. Onda sam poželio da taj lik koji je na slici u stvari da on se osamostali, da on iziđe van iz platna i tako. Evo sad na ovoj izložbi vidite one tri imaju drvene glave i one su jako stilski povezane sa slikama. O to su biti glave koje, kao likove koje ja zamišljam da su unutar slike su vani spaja ih nešto, nisu potpuno identični jer je, jer, je, jer je ovaj, u slikama, ako je ljudska kontura, glava, ramena, onda ima i okolo ovaj, prostora. Ovdje, ovdje van skupture nema, okolo je zraki. Da je jako zanimljiv zapravo pristup tih izvlačenja likova i slika. Pa je, to je, to je nekako, je, to je dobar osjećaj. Onako. Ipak je, ovaj, ne znam, ono, glupo je, ali, ali, ali puno puta smo mi na neki način, to što ono, govorimo da je glupo, ali ako je nama to dobro, onda nije glupo, je ali, za, ali Za mene, ovaj, šta ja znam, isto je nekako moćnije kiparstvo. To može, znači, u kontekstu nekoga je to bez veze reći. Sto puta, milion puta je... Najvažnije je da je dobra umjetnost, kaj je glazba. Znači, može, nije bitno je slikarstvo ili kiparstvo. Ali kiparstvo je nekako... Daješ tu je još jednu dimenziju, tako, ima tu nešto. Zna, ja. Znači, sigurno se vama mijenja odnos između... Kipa, to skulpture i slike u pristupu, u početku rada, procesu, ne samo naravno što se tiče tehničkog dijela koji stalo, je Stalno se mijenja proces i stil i, i, i ovaj, ja nemam pojma šta ću raditi sutra ili prek sutra i, i kak, ovaj, to, to je možda nešto najljepše što ti u stvari ne znaš šta te očekuje i tako. Mi idemo na kratki predah, naravno nakon toga razgovaramo još malo o izložbi i općenito o umjetničkom pristupu. Dragi gledatelji, s nama je u galeriji dalje Neno Mikulić. Razgovarali smo malo o ovoj najnovijoj izložbi, općenito o umjetničkom stvaralaštvu, ali dotaknuli smo se na samom početku i društvenih mreža i nekako kontakta sa publikom, rekli ste da je to za umjetnike jako dobro, kako vi te tome pristupate? Pa ja, ja koristim znači, Facebook, Instagram i to iz početka sam ga koristio i, i kao i, i, i političke neke stavove i, i, i privatno i ne znam, bilo, više sam stavljao ono šta ručam, tako šta ono većina ovisnika o Facebooku, međutim to na kraju mi to se pomalo i dosadilo, najviše sad ovaj čisto ovaj, koristim, ga najviše za, za, promoviranje svog rada i tako. Pogotovo imam stranicu u Nenom Kulčar, koja me isključivo sa, i samo, jednostavno, tu su samo radovi, to prati negdje, ja mislim, oko 18.000 ljudi i to je dosta, do, dosta, dobro. Instagram prati isto stranci, više stranci nego naši i to je isto jako dobro. Na privatnom profilu njega sam pretvorio malo u profesionalno, 90%. Tako. Pretpostavljam da su društvene stranice i dobar način upravo to za komuniciranje s međunarodnom publikom. Pa je i sa međunarodnom, i sa našom isto, kako ne i sa našom. I to se, se događa i, i, i da se prodaju radovi i tako. Da nije toga, ovaj, danas, danas praktično te galerije i ne trebaju. Ako si dijak na društveni mrežama ne treti ništa. Spomenuli ste i zadjeljenje nekakvih i političkih mišljenja, ideja. Koliko to i kroz umjetnost mislite da jeste li ikad o tome direktno razmišljali, li? jer često uvijek govorimo da... društveno angažirano. Da, se, da, da jer, jer uvijek vidimo da je, da. naravno, mišljenje vjerojatno negdje između, ali često vidim da se umjetnicima zna reći da šute, da rade, da se da. ne drže politike. Pre, koliko, kako je vaše mišljenje? Kao, kao, kao i da je slika ulje na platin, tako i ako se bavi nekim aktivističkim, umjetničkim radom. Meni, bitno je da je dobar. Ako je dobar, ako može pokrenuti, ako on napravi neka, ako on, po mene, ako on umjetnik koji se bavi tim aktivizmom i ako radi jedan zbilja neka, nekakav performans ili nešto što treba da utječe na aktualna politička zbivanja i da, da pošalje neku poruku, a on je, njegov rad je dobar ako je prvo buru u društvu, ako se oko tome piše i priča i ako ih je tamo rasturio, to je njegov posao. Ako to niko ne šljivi, onda nije dobar ako je lajte. Onaj. Da, bilo bi tako. neugodno htjeti poslati neku veliku da. poruku i baš potpuno... Ovako, ako napraviš veliku poruku, a poruku niko ne, ne gleda, onda je mala poruka, više nije velika. <laughs> S druge strane, vjerojatno publika cijelo vrijeme vidi i ovo kapitana ovdje. o Čemu da. se točno ovdje radi malo prije samog da. početka smo pričali o tome. Da, evo da još na ovo staro pitanje, na primjer da se ja vratim, ja, ja nisam nikakav taj socijalno angažiran i političko angažiran umjetnik. Ja sam to govorio, da sam nekad bi stavio neki status, tako, ali nisam taj tip, to moja umjetnost nema veze. Moja umjetnost je stvarno apolitična, ovite i ove slike, ove ovaj kapeta, nema, nema nikakve politike. Da, to je ovdje. samo korišteni društvenih da. mreža za ne, mene, ne, tako, ne nekad prešuta Mene, svoje... mene iznad svega zanima umjetnost, znači taj larpuraltizam ili umjetnost radi umjetnosti, uh -huh. što neki smatraju da je poražavajuće, da nije dovoljno, pogotovo ovi koji su nabrijani na to, koji su aktivni, onda oni smatraju da umjetnik mora, ma ne mora se ništa. Ja, ja jednostavno uživam u, u, likovnosti, iznad svega, meni je likovnost i gotovo. Da, na kraju se ipak sve vraća, što ste rekli, da. na samo kvalitetu, je li je. dobra? Da, je tako. E, što se tiče njega? <laughs> A što se tiče, e, ovo, je, ovo je kapetan Edward Smith. O, ovo je, znači, evo, ovog sam ja radio prije, o, ovo je bio moj stil u skulpturi, prije ovih skulptura koje sam sad izlagao, koje sam drastično promijenio. A ovo je kapetan Edward Smith, ja to radim, već ima par godina, jedan veliki brod Titanik. A kapetan Edward Smith je kapetano Titanica, vidi se prepoznatljivosti tako. E sad je zanimljivo, ja taj Titanik ja nemam pojmoći li ga završiti. Volio bi ga završiti u osmi mjesec, ima na izložbu u Splitu, pa bi ga izložio. Ali morao bi napraviti i Leonardo DiCaprio i njegovu kak, Katie, Katie Jacka, je, i Volio bi napraviti njih. Imao sam prije jedan mali Titanik sa ta dva lika i taj broj završio u Nici. A sad bi je napravio veliki, svakako bi na njom bio i kapetan i njih dvoje možda bi još bio neki lik, nemam pojma. Možda ovaj šta svira, jedan koji koj, koj predstavlja one tužne glazbenike i tako. Hrabre, tužne. Nemam pojma. E sad fora je ovo za društvene mreže, za kapitane. Da, zato me je i pocijetila. <laughs> pa fora, ja sam ga donio zato što ga nosim sa sobom kad negdje idem sad dok, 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 dok se čeka brod. Možemo reći pod uvjetno da je njegov brod u remontu ili ne znam, Titanic. <laughs> I dok se čeka da se završi. <laughs> e, on je do tada na, na prisilom tom godišnjem odmora da on šeta tako sa mnom. Ja, ja ga slikam, slika sam ga, ne znam, nedavno sam bio na Korčuli, u Trogiru, u Splitu isto na, na važnim lokacijama. sad sam ga slikao po Dubrovniku, kako on posjetio Dubrovnik, pozdravlja publiku. I to mi je ovako simpatično. Vidim to ljudima isto simpatično. A meni je ono nešto, eto, možda je djetinjasto nešto. Znači, pa nek sam djetinjasto. Znači, Dobro je Vidio je i Hrvatske, hoće li vidjeti svijeta. Da, je, je. Već prije sam to nekada radio sa drugim a sad je aktualan on. Imao sam klapske pjevače, ne znam, pa sam bio u, u, Albertini, u Beću, onda sam... Ali tada se nije smilo ovaj, fotografirati i, i mislim da još mobitel nije imao fotoaparat. Nego ja sam imao fotoaparat u Borši i onda bi stavio tamo ispod Picassove slike, ispod bi stavio čuvar kad ne gleda moju skulpturu klapskog pjevača i brzo bi ovaj, Okinio je i spremio ga u bor, što je bilo dosta onako učinilo se opasno. U tome mi još, eto, to je bio neki performans kada. Da, zapravo bunt je prilično čin. Pa ej. i onda sam to objavljivao, onda sam se zezao, evo, Mikulić i Picasso izlažu u Albertini. Jer ja sam izlagao s Picasso, mislim, jesam. To je izloženo. Se... I za uvijek zabilježeno. <laughs> Dvije sekunde, ali je izloženo. Stvarno. <laughs> Rekli ste sami, ovo je neki zapravo stari stil, prepostavljeno to onaj koji nekim ljudima nedostaje kada vide ovaj neki novi. Pa je, zato što je ovaj osvaja na prvu loptu i, la, i lakši. Ovo je ovaj, ovaj stil koji osvaja širu publiku puno nego ovaj moj novi stil. Ovdje se, stvar, ovo, ovo se više obraća ljudima koji stvar, stvarno moraju malo imati neko preznanje i poznavati umjetnost da bi to mogli pod navodne znake iskonzumirati. Tako. Zato me baš ljudi, pogotovo ili kolege, ljudi struke puno više hvale ovo novo. Njima to je jači. Ali, ali od, od prosječnog, ne znam, prosječan čovjek baš ga i ne zanima previše slikarstvo, nije duboko u tome. O, prosječan čovjek danas kad ga pitaš nešto o njegovih kriterija, on će reći pa ja volim kad je meni lipo, ili tako će reći, kao na baba na pazaru. Ili ja to doma, e, ja to Da je meni doma lipo na zidu, a šta je tebe lipo na, Ako je njemu lipo na zidu, kao da je sad to vrijednost kvalitete. Nije, to nije. On može držati nešto što je nekom koji ima jači ukus i puno više zna, baš i nije toliko lipo, da pač, može biti bez veze neki kič. Da, više zapravo podsjeća na nešto što prepostavljam puno ljudi, pogotovo iz Dalmacije, da. prepoznaje kao sigurno nekako stil koji, koji im je poznat. Pa je, je, o, ovo je ovaj, je... Dosta, dosta, dosta ovaj, kad sam se ja počeo pojavljivati ovim skulpturama, onda, ovaj, onda, onda su ljudi i počeli i govoriti a to je blisko Vasko Lipovcu, je blisko Vasko Lipovcu, ali bilo je iz početka ono kao ja, kako se usudi, ono kao da je to, ne možeš biti blizak nekom i tako. Ali onda s vremenom imao sam puno izložbi u Splitu, ima sam sama izložbe skulptura, ima sam izložbu u, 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 u staroj gradskoj vjesnici na tri kata ovaj stil skulpture i slike. Cili Split je došao bilo su i bilo se odušao. I ovaj, onda sam shvatio da je, da je ajde, dobro, te u redu prošao sam. Poneki, ne, ne znam, ono, po, poneki se dogodi pojedinac da malo gunđa to. Jer, jer ljudi koji ne znaju umjetnost, onda ako vide neku bliskost, a Vasku Lipovcu koji je obilježio more i Dalmaciju i sve, Onda znaju ono, ovaj, reći ovo, ovaj, to nije on to podsjeća na Lipovca kao da je to ne, neko kopiranje, tako, ali nije, mislim. Da, to je znači to, glavni, da. glavni komentar kad ne znamo što komentirati, Ali to je najviše od ljudi koji ne znaju i tamo mali broj, znaš. Ne znaju, oni dobro Vaska Lipovca, ne znaju dobro moj opus. Kad, kad vide moj opus, onda, ovaj, onda vide da to ima razloga i da je, da je tu nešto novo. Jer bitno je da umjetnik da nešto novo. Recimo, da to, na primjer, kompariram sa Ovaj evo, kad, kad gledamo meštrovića i kad gledamo rodena. On je njega zvao veliki meštra, bio je uzor, znamo roden je napravio mislioca i tako najpoznatija njegova skultura. U počecima Meštrović on je radio rukopis je bio identičan roden. To, ti ne možeš samo drugi motiv, gotovo ne možeš uopće znati. I s vremenom se kod meštrovića događalo ne, neki pomaci, i ovaj, na, najviše možda karakteristično je u odnosu na njega razlike su sad izduženosti prstiju ili neke, neka, neka još veća robustnost. Ali evo, ovdje, ovdje imali smo u Splitu jednu izložbu gdje su uspoređivali, bilo je u Parizu, Roden Rodin Meštović. Pa postoje, ja gledam skulpture, dođeš i ti stvarno ne možeš uopće znat koje da ne pročitaš. A, a moj rad i Lipović je Lipovće, s apsolutno razlika. Ako ih malo pažljivije glaši, vidiš, moraš odmah prepoznat koji je čiji rad. Tak. Da, ljudi očito on, vo, vole komentirati barem, barem nešto što su prepoznali. Pa to i... je ok, to je bliskost. Pa meni je Vasko Lipovac genijalan. On, meni on, ono, ne, neću reći uzor, nije mi niko uzor. Ono, to, to je glupo da ti neko uzor, to pokušavam, ono, radi sam šta, šta znam, ali is, inspiracija. I divim se šta on sve napravio i po... mogu, se, mogu od njega učiti. Koga ćeš učiti nego od velikih? Ono, nećeš gledati neke prosječni ili neke Rekli ste zapravo, ne znate ni sami što zapravo sljedeće dolazi, čime ćete se točno baviti, ali imate li nekakav generalni plan? Istraživate li dalje ovaj novi stil, povratak na staro, jer baš se želite odvojiti oštro od toga? Kakvi su nekako da. za neku blisku budućnost plana? Pa sad, ja sam sad malo ko u nekim tim, i, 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 u, u nekim tim preslagivanjima i, i ovaj, i sad sam i prihvatio sam tri narudžbe u, u starom stilu i, i ovaj, jednu sam završio nedavno i vuče me da se vratim iz starog stila vuče me evo malo sam kao podvojena ličnosti tako. malo sam tu sad volio bi završiti taj titanik koji je opet stari stil ali zašto, zašto ne ono ne e, puno umjetnika ima koji se u ciklusima vraćaju nekim svojim počecima ali na novi opet način sigurno sad to kad bi radio u blisko starom stilu opet bi pokušao oplemeniti to da bude na neki način Zanimljivije još i bolje. Uvijek pokušaš nadmašiti samog sebe, a sad koliko puta uspiješ, to je drugo pitanje. Eto, znači izložba je u knjižnici do sredine srpnja. Eto, još možda zadnji put nekome ko, ko nije ništa do sada vidio, kako bi ih pozvali? Što, bi, što na te izložbe mogu vidjeti? Pa, pa neka dođu neka pogledaju i, ovaj, i, i Ovaj, neka se opuste i uživaju. <laughs> da, e, se Samo intuicija nekim radi. Da. El, ne, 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 još bih rekao, neka ne traže ovaj banalne neke, ne, neke naracije neke priče ili nego jednostavno ne, intuiciju neka, neka se prepusti, emocije. Odlično. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. E, dragi gledatelji, nama se pridružio Neno Mikulić. Kao što smo spomenuli, izložba je u knjižnici otvorena do sredine srpnja. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. you mm -hmm.